je často imati. Značaj je svakako i za nas kao društvo i što govorimo u regiji, znači rekli smo prvi i jedini u Hrvatskoj. Što se tiče regije, ne bih vam znao brojkama, znam da se nekoliko ljudi bavi time, ali zaista smo vodeći po otkrićima i među vodećima u Europi svakako, a rekao sam 7. u svijetu od ožujka 2010. do danas. Pratite li možda još neke druge svemirske pojave ili ste sada samo koncentrirani? Prije nego što vas to pitam, moram vas pitati, eto, rekli ste da radite i na novom softveru, hoće li ono omogućiti bolje, brže pronalaženje više supernova? To je cilj, da, radi se znači o ovom što ste vidjeli na fotografijama, su supernove koje su naši dečki otkrivali okom. Znači to je zaista pregledati toliko tih fotografija i uočiti i razliku na dvije slike, kao što imate ono u poplavnim križaljkama uoči razliku, takav sistem je ovdje. I to se pregleda masa slika i otkriva se tako nešto okom. Radi se dakle na tome da se promjena sjaja, odnosno pojave supernove, radi kroz softver. Da računalo izdvaja ono što on prepozna da je promjena i onda daje nama na vizualnu obradu, ali da nekako znatno smanji opseg fotografija, da bi bilo lakše istraživačima, odnosno dečkima, da bi bilo lakše prepoznati i da bi im dioptrija bila bolja u godinama koje dolaze, jer zaista je naporan posao, a fotografija ima zaista mnogo. To je sada još u razvojnoj fazi, taj softver ne bi znao detalje. Zaista je teško nešto tako napraviti, ali dečki imaju znanje i volje i vjerujem da će to uskoro biti riješeno. Otkrivate li neke druge svemirske pojave? Što se toga tiče, zanimljivo pitanje, jer baš ne znam ako su gledatelji čitali u novinama, u Križevcima je otkriven meteorit koji je pao. Zanimljiva je priča, pozadinska priča tog meteora, jer u Hrvatskoj djeluje ono što mnogi ne znaju, Hrvatska meteorska mreža, mreža od 30 kamera koji nadgledaju nebo i snimaju meteore koji se pojavljaju na noćnom nebu. 30 kamera su priključene na kuće fizičkih osoba pa i pravnih udruga kao što smo mi, ali neki naši članovi recimo doma imaju to po cijeloj Hrvatskoj i nadgleda se svaki dio neba, svake noći se snima, osim ako ne dođe do nekih grešaka. I svaku vedru noć moguće je zabilježiti u svakom trenutku meteor koji prolazi našim nebom, makar on sagorio u nebu, nestao potpuno, ili bio toliko jak, toliko sjajan da bi neka čestica njega pala na zemlju. To se dogodilo sa Križevcima i 3 kamere u Hrvatskoj su snimile taj meteor koji je na kraju nađen na tlu Republike Hrvatske, a radi se o tome da je jedna kamera bila naša, odnosno jednog našeg člana. Veliki uspjeh te Hrvatske meteorske mreže, zbog čega će vjerojatno biti objavljen članak u velikom astronomskom časopisu ili znanstvenom, je taj što smo omogućili proračunavanje kada će neki objekt sletiti na zemlju. Znači uzeli smo u obzir kuda putuje, kako putuje, kojom brzinom, gdje će udariti, gdje će sletiti. Znači on se prati iz svemira, se može njegova putanja odrediti i uzima se u obzir podaci od Hrvatskog zavoda, Državnog hidrometeorološkog zavoda sa vremenskim prilikama, kada je taj meteor pao, gdje ga je mogao vjetar odnesti ili neke druge vremenske prilike, do te mjere da je svedeno na jedan kvadrat površine, mislim da je to bilo negdje kilometar površine, 1 kilometar kvadratni, gdje su onda ekspedicije jednu nedjelju išli tražiti i našli taj meteor. I zaista u to smo uključeni u Hrvatsku meteorsku mrežu, pratimo tako objekte. Imali smo i par slučajeva da je meteor, mislim, čak prošao do Mađarske, pa mislim da je tamo negdje pao, ali to je bila neznata, znači sitna čestica koja se nije isplatilo tražiti, a ovaj meteor u Križevcima mislim da ima 300 grama, da je zaista djevojčica od ovog jednog astronoma ga držala u ruci, zaista se ima opipati. I mislim da je to jedan veliki uspjeh Hrvatske meteorske mreže i mislim da nisu dobro zastupljeni u medijima, jer taj jedan nadzor neba, istraživanje, predviđanje kada će nešto pasti na zemlju je zaista iz više aspekata važan. Ima li možda minuti? Što se tiče toga i ovih uočavanja, recimo ovaj što smo mi uočili meteor, kažem 300 grama bilo je negdje ovakve veličine. Radi se o tome da većina meteora koji prolazi kroz atmosferu, a prolaze svake sekunde gotovo, sagori atmosferi. I ako su veće čestice od metar, to sagori dosta atmosferi i padne ili mali komadić. Dosta ih je palo u moru,
dosta se izgubi u moru zbog površine takve, ali da se sada govorimo o nekom velikom objektu koji je na putanju sa zemljom, za sada ne. Oni proračuni što budu u novinama da će nas pogoditi, ne znam, 2012. su različite katastrofe u pitanju, ali predviđenja da će te i te godine... Za sad vi ništa ne vidite. Da za sada znaju znanstvenici za te meteore koje novine pišu, ali šanse su zaista 1:, ne znam koliko milijardi, i sa godinama se rade nova mjerenja i gleda se, ta putanja se uvijek korigira i uvijek na kraju ispadne da nije ni blizu zemlje. Spomenuli ste da pratite i promjenjive zvijezde. Ja ću zamoliti režiju da nam pusti slike. Da, promjenjive zvijezde je pratio ponajviše naš jedan član Filip Novoselnik, koji je to radio za astronomsko natjecanje. Na ovim slikama ćete vidjeti različite objekte koje smo mi snimali sa našim teleskopima. Što se tiče ovih promjenjivih zvijezda, znači također su se koristile, Filip je koristio iz baze, mislim da je iz Španjolske koristio fotografije, analizirao promjene sjaja zvijezde i tako otkrivao na temelju fotografija pomoću računala do sada neotkrivene promjenjive zvijezde, znači zvijezde koje usred djelovanja neke druge zvijezde ili planeta ili drugih sila mijenjaju svoj sjaj na nebu. Trepere, znam. Pa da. A ove su fotografije koje sada vidite, to je snimilo astronomsko društvo Anonymous, različito razdoblje, 2009. godine ovdje je snimljen Herkulov skup, Messier 13, znači veliki kuglasti skup zvijezda. Ovdje govorimo o milijunima zvijezda nabijenima, nabijenima, tako se iz naše perspektive čini, ali one su iz naše perspektive zaista blizu jedne druge. Dalje ćete vidjeti fotografije Jupitera. Ovdje govorimo o našem najvećem planetu Sunčevog sustava. Vidjet ćete znači i oblake, oluje na njemu. Ovo je sve vašom opremom? Da, sve je snimljeno našom opremom i to je ono što sam spomenuo, Celestron što smo dobili 2005. godine uz digitalni fotoaparat. Ovo je velika Orionova maglica. Snimili smo čak i bolje fotografije od ovog, ovo je jedna od prvih fotografija. Zapravo ovo je prva fotografija koju smo snimili sa tom opremom, da je zaista nas šokirala da možemo snimiti te boje i vidjeti te znači specifičnosti svemira koje golim okom ne možete vidjeti, a kamera može zabilježiti. Zaista, što se tiče te astrofotografije, prvo smo mislili da ćemo otići u tom smjeru, ali to nam je nekako postalo više ovako sporedna aktivnost. Kada se okupimo na promatranju, pa budemo, ne znam, od 22 sata do 4 sata ujutro snimamo onu Andromedinu galaksiju što ste vidjeli na početku. Zaista se isplati vidjeti taj trud na jednoj fotografiji kad dobijete, jer vidjeli ste takvu sliku i bolju puno puta u časopisima, na internetu i slično, ali kad vi snimite onda je zaista nešto posebno. Ako možemo vidjeti prvu i posljednju još jednu fotografiju, mene zanima da li su te fotografije na neki način obrađene ili je to tako zaista izgleda? Ako govorimo o ovim astronomskim fotografijama Andromede i slično, to je zaista kompleksan proces. Snima se dugo sati, znači frame-ovi od različitih duljina, evo Andromeda se vidi, znači snima se nekoliko sati, ali sve se snima u biti od 30 sekundi ili od 10 minuta, ovisno koja slika, od ekspozicija 10 minuta. Koristi se naravno softverska obrada da bi se dobio što bolji. Recimo ova fotografija nije obrađena softverski, ovo je jedan frame i vidjet ćete razliku recimo sa Andromedom. Andromeda je oko 10-20 frame-ova od 10 minuta snimljena, pa se koriste tu, astronomi će znati, dark frame-ovi, flat frame-ovi i slično. Softverska obrada znači fotografija, ono što se radi u Photoshopu, u nekim drugim programa, Registax recimo, ili programe za otklanjanje onog šuma u fotografiji, da se uljepša slika i da se dobije što realniji prikaz. Ali to su te boje koje... To su te boje koje zabilježite, to su te boje koje vidite iz naše perspektive kako bi ih vidjeli. I ljudsko oko ih ne vidi zbog specifičnosti našeg ljudskog oka, ali kada zabilježite na kameri onda dobijete te boje i zaista to su te ljepote svemira koje možete snimiti. I to je zahtjevan proces dosta jer mi nemamo opremu koja bi recimo automatski popravljala različite greške montaže prilikom snimanja ili fotografiranja, dok profesionalci imaju. Mi radimo dosta stvari ručno, pa zato tu budu bolovi u vratu, bolovi u rukama i uvijek nakon svakog promatranja, ali vjerujem da se kad se ovako nešto vidi isplati. Možemo li još malo o aktivnostima, čime se još bavite? Pa možemo svakako možemo da, recimo ova natjecanja spomenuti. Tijekom zadnjih 17 godina Anonymous je sudjelovao, odnosno učenici su sudjelovali na preko 12 županijskih natjecanja.
Ovdje se radi o županijskim natjecanjima i susretima iz astronomije gdje učenici pišu test i rade nešto praktično. Znači ili